Lijepi pozdrav iz vrtnog centra Iris MBM. Danas ćemo pričati o biljkama vezanim za božićne blagdane, kao što su božićna zvijezda i božićni kaktus. Božićna zvijezda nam dolazi iz Meksika, dakle iz toplijih krajeva. Njena cvatnja počinje sa dolaskom kraćih dana i u svojoj domovini porijekla sa toplijim vremenom, što se kod nas zapravo poklapa sa vremenom Božića. Ono što kod božićne zvijezde zovemo cvijetom zapravo nije cvijet, već su to obojani listovi koji zapravo privlače pažnju oprašivačima ka cvijetu. Ta boja tih listova koji se nazivaju brakteje može biti u raznim nijansama, od bijele, svjetlo-ružičaste, tamno-ružičaste, najčešće boje koja je crvena, krem žute, narančaste, te mnogih varijacija u bojama između svih navedenih nijansi. Božićna zvijezda u svojoj domovini je zapravo veliki grm ili manje stablo koje može narasti oko 3 metra visine, te normalno raste vani u vrtovima. Kod nas se uzgaja kao sobna biljka jer ne podnosi temperature ispod 0 stupnjeva Celzijevih. Kada kupite božićnu zvijezdu, bilo bi idealno čuvati ju na svjetlom mjestu, ali bez direktnog izvora topline. Posebno ne bi bilo poželjno staviti ju ispod klima uređaja ili na neko mjesto gdje će biti na propuhu, odnosno na direktnom udaru hladnog ili intenzivno toplog zraka. Iako se ona tretira kao sezonska biljka, nju zapravo nije teško očuvati i nakon božićnih blagdana. Nakon perioda njene cvatnje i nakon što izgubi lijepo crveno lišće, nju bi trebalo držati na opet svjetlom mjestu, ali smanjiti zalijevanje i tako ju pustiti da miruje sve do proljeća. Sa dolaskom proljeća trebalo bi ju prihraniti kako bi intenzivnije se razvila i listove, a samim time i kasnije cvjetove. Tada možete primijeniti neko tekuće gnojivo za lisnato bilje, a kasnije, dakle pred jesen, ako želimo da nam naravno pocrvene listovi i da ona na neki način procvjeta, treba primijeniti onda gnojivo za cvatuće bilje sa više kalija. Tuširati ju se nikako ne bi trebalo jer to je biljka koja potiče iz suših predjela i ta voda na lišću joj može samo štetiti. Veliki izbor i božićnih zvijezda i božićnih kaktusa možete pronaći u svim vrtnim centrima Iris MBM, dakle i u Zagrebu, Splitu i Rijeci.